Pozdrav huligani, ja sam Džanan Muhamdović, član Huligana iz gimnazije. Moj život je počeo u Zenici gdje sam rođen 20. maja 1997. godine. Do svoje treće godine živio sam u Misurčima, mjestu u blizini Maglaja. Tu su mi roditelji živjeli u toku rata i neko vrijeme nakon rata kao izbjeglice, dok nisu napravili kuću u Riječici, mjestu nedaleko od Maglaja gdje su prije rata živjeli. Kao posljeratno dijete, djetinjstvo sam provodio igrajući se sa plišanim igračkama, traktorima, kamionima, autićima i sa loptom po dvorištu. Većinom sam se družio sa svojim amidžićem i sestrama. Volio sam po cijeli dan biti vani, istraživati nove stvari, biti u prirodi i zamišljati sebe kao veliku i nadasve uspješnu osobu. Pohađao sam osnovnu školu Maglaj u Maglaju, u koju sam krenuo 2004. godine. Tu sam pokazao ljubav prema nauci kao jedan od boljih učenika te škole. Vrijeme sam provodio učeći i igrajući se sa svojim društvom. Okupljali bi se vani i samo smišljali igre kojih bi se igrali. Ipak, najviše smo voljeli igrati lopti, i to na cesti, gdje smo umjesto stativa gola stavljali kamenje, pa često, kao prava djeca, prepirali oko golova kada lopta ode preko kamena ili ga odnese. Danas ovakve stative spominju samo u nekim pjesmama, te mi je stoga drago što sam i ja tu doživio. Pošto sam išao u osnovnu školu koja se nalazila u Maglaju, mnogo sam vremena provodio i u tom gradu, gdje sam upoznao mnogo ljudi. Završivši osnovnu školu kao odličan đak, dobio sam stipendiju da se školujem u Sarajevu, na što sam pristao i otišao 2013. godine. Odlazak u Sarajevo sa 15 godina, daleko od svega što volim, uopšte nije bio lagan za mene. To su bili jedni od težih trenutaka u mome životu, ali sam se odlučio žrtvovati, što se kasnije pokazalo kao uspješan angažman. Upisao sam treću gimnaziju u Sarajevu, jer nisam znao ni koje sve gimnazije tu u Sarajevu postoji, a ni koliko su zahtjevne. U suštini, odabir te gimnazije bio je slučajan, ali poslije se ispostavila kao puni pogodak. Tu sam pronašao sve. U početku sam imao velika očekivanja, budući da sam došao kao odličan učenik. Međutim, nije bilo baš onako kako sam očekivao. Bilo je teže i više se tražilo od onoga što sam naučio u svojoj osnovnoj školi, pa sam morao mnogo učiti da bih sustigao ostale učenike koji su završili osnovne škole u Sarajevu. Prva godina mi je bila najteža, jer sam morao živjeti bez roditelja i sestara, mnogo učiti za školu, sticati nova poznanstva i upoznati novi grad. To sam uspio i u drugoj godini sam zablistao. Škola je krenula kako treba, upoznao sam mnogo dobrih ljudi uz koje sam se osjećao sigurnije i postajao bolji. U drugoj godini sam se susreo sa nečim za što nisam ni slutio da će mi promijeniti život, a to su drugari koji su snimili jedan smiješan video sa sapunom školskom WC-u. Odlučili su da nastave sa snimanjem. Ja sam im jednog dana samo odlučio pomoći oko snimanja. Međutim, njima je zafala osoba u videoklipu, pa su tu ulogu ponudili meni. Pristao sam, iako nisam bio baš dobro upoznat sa onime što se radi na YouTube i da postoje takozvani YouTuber. Gimnazijalci igraju košarku je prvi video u kojem sam se pojavio i to mi se mnogo dopalo. Odlučio sam pomagati drugarima oko snimanja jer sam vidio da je to što oni rade mnogo pozitivno za mene, ali i za ljude koji ih gledaju. Dugo sam se družio sa njima i pokušavao im pomoći kad god je to trebalo, pa su oni odlučili da ja budem sa njima. Nikada se nisam volio nametati i nikada se nisam nametao da budem sa njima, već sam samo iskreno želio pomoći onome što radi. Izgleda da su oni tu iskrenost i trud vidjeli u meni i ponudili mi čast da budem dio YouTube kanala Huligani iz gimnazije ili skraćeno Higa. Ovo mi je donijelo mnogo dobrog u životu, mnogo sreće i iskustava. Kako je naš kanal napredovao, tako smo i mi sa njime napredovali, postajali ozbiljniji i profesionalniji. Obišli smo mnoge gradove, pravili u njima skupove i družili se sa našim fanovima. Bili smo na mnogo televizija i u mnogim novinama, što nas je samo podsticalo da i dalje snimamo. Vrhunac je bio kada smo učestvovali 2016. godine u filmu za Balkan Tube Fest i bili na Balkan Tube Festu gdje smo nastupali pred nekoliko hiljada ljudi sa svojom pjesmom Venin Anđeo i osvojili nagradu za video. Snimanjem, učenjem i druženjem vrijeme srednje škole je prošlo. Završio sam treću gimnaziju kao odličan učenik i upisao studij hemije kao redovan student na PMF-u u Sarajevu. Sada smo stariji i ozbiljniji, ali to ne znači da smo izgubili smisao za humor. Pored svih životnih i fakultetskih obaveza, uspijevamo da snimamo i radimo ono što volimo. Za uspjeh je potrebno mnogo žrtvi, ali mnogi se ne žele žrtvovati za ono što voli. Kada radite ono što volite i sa ljudima koji volite, sve je lakše. Život ide dalje, nove obaveze stalno dolaze, ali mi nećemo odustati. I dalje ćemo snimati i uveseljavati omladnu širom regiona. Njihova sreća je i naša sreća, a zar ima išta ljepše od tog osjećaja? Posjetite kanal Srpski Argazam koji je ovo za mene nacrtao. Imate link njihovog kanala u opisu pa posjetite. Imaju dosta lijepih crteža pa nadam se da će vam se svidjeti. Pozdrav!